Eto, danas smo ponovno u, možemo reći, u čast održavanja Uskrsa, najvećeg kršćanskog blagdana. Ove godine smo ponovno primili počasne postrojbe iz, mogu reći, čitave Hrvatske, iako ih je bilo pet, ali pokrivali su, možemo reći, čitav teritorij Republike Hrvatske. Na prijemu u Krapinsko-zagorskoj županiji, a to je zapravo sve vezano za manifestaciju koja se događa u Pregradi gore u Kostelu, koja je zapravo krenula sa kuburašima, sa pucanjem u oči Uskrsa i na sam Uskrs, što je velika tradicija u Krapinsko-zagorskoj županiji, u Zagorju, pogotovo gore u ovom dijelu koji je vezan uz Pregradu. Ima jedan lijepi običaj da dan prije Uskrsa povijesne postrojbe posjete Krapinsko-zagorsku županiju, da se ovdje napravi u centru Krapine prijem za njih, da daju prijavak i na neki način očuvanje kulture i tradicije, jer ipak je Uskrs i Božić kao najveći kršćanski blagdan i ljudi bi trebali biti doma sa obiteljima, a oni se na neki način žrtvuju da bi sačuvali tradiciju i kulturu, i iz svih krajeva Republike Hrvatske dolazi kod nas u Zagorje, i mislim da je najmanje što možemo napraviti da ih ovdje primimo i na neki način im odvojimo nekoliko trenutaka za njih i da im zahvalimo na onome što rade. Dolazimo iz Pregrade, točnije iz mjesta Kostel kraj Pregrade. Naša tradicija u Kostelu, koja nas danas sve okuplja oko crkve Svetog Mirka, traje već od 1523. godine. Naime, dolaskom grofa Kegljevića u Kostel, koji se preselio u Burg, u tvrđavu iznad Kostela, nastao jedan običaj koji se, hvala Bogu, u našem kraju održao do dana današnjega. On je imao običaj slati svoju naoružanu stražu u crkvu Svetog Mirka da čuva Isusov grob. Nakon izlaska, kad je misa završila, njegovi vojnici pucali su iz ondašnjih pištola, koja su služila, nažalost, za nešto drugo nego ove danas. Ove danas služe samo da se čim dalje i čim bolje čuje, one su služili za ubijanje, ali što su tako pucali, bio je to nekakav nagovještaj novog života. Priroda se budi, a i Uskrs je naš najveći blagdan, znači čula se grmljavina za vrijeme Uskrsa i to je on sve lijepo povezao, a mi smo to sve do dana današnjega na taj način održali. Jedna, ja bih rekao, nacionalno prepoznata manifestacija, događanje, odnosno Uskrs u Pregradi i kuburaško pucanje polako se seli ovdje u Krapinu. Ovdje u Krapini je bio mimohod počasnih postrojbi koje će posjetiti Kostel. Meni je to drago, grad Krapina ih je dočekao, ovdje i Krapinsko-zagorska županija, također mi imamo našu povijesnu postrojbu Krapinske lirce i smatram da osim toga što smo i mi dočekali, također i sve te povijesne postrojbe mogu vidjeti dio Zagorja iz Krapine.